Novih 600.000 kuna poticajnih sredstava osiguralo je Ministarstvo regionalnog razvoja za što skori dovršetak radova na županijskoj cesti Zaprešić-Jablanovec. Potpisan ugovor i o mostu Črnec, dakle spojnom dijelu koji je 100 metara dalje, a i radovi nasipavanja radit će se i do kraja ove godine, za koje vrijeme mislim da će biti i završeni, kako bi mogli preko zime doći do onog slijeganja tla koje je po zakonu potreban. S obzirom na visinu izvođenja nasipa, ono će preživjeti zimu radi samog slijegavanja tla i bolje zbijenosti. Danas su na spojnoj cesti položeni strujni kablovi za javnu rasvjetu. Radimo intenzivno i na spojnoj cesti koja ide prema željezničkoj stanici Nove Dvore, kako bismo mogli ovo gradilište županijske ceste odteretiti. Do kraja sljedećeg tjedna taj ćemo dio ceste i asfaltirati. Do danas su Zagrebačka županija i grad Zagreb za izvođenje radova osigurali 5 milijuna kuna. Veseli me da su radovi ovakvog intenziteta i veseli me što vjerujem da ćemo negdje do sredine sljedeće godine, ja vjerujem do kraja mjeseca lipnja, moći ovu prvu dionicu županijske ceste i otvoriti. Kako je izgledala svakodnevnica u antifašističkom pokretu, moglo se doznati na tribini koju već tradicionalno organizira Udruga antifašističkih boraca i antifašista Zaprešić i okolnih općina u suradnji sa Srednjom školom Ban Josip Jelačić, a povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv fašizma i antisemitizma. Upravo želimo reći djeci da se antifašizma ne može, ne trebamo i ne smijemo sramiti, jer antifašizam nije ni rigidni komunizam kojega kod nas i nije bilo, niti je antifašizam Jugoslavenska narodna armija. Antifašizam je način života, način razmišljanja, a ne neka ideologija. Na tribini su učenici mogli čuti razne strahote koje su se događale u Hrvatskoj, te kako je izgledao narodnooslobodilački pokret. Vrijeme narodnooslobodilačke borbe nastojalo se od prvih dana uvesti jedan red, jednu disciplinu u život, da se ne događaju ekscesi. Ona naselja koja su malo duže ostala slobodna, odmah su organizirani lokalni izbori za narodno-oslobodilačke odbore. Današnji se dan obilježava u znak sjećanja na kristalnu noć 1938. kada je na njemačkim trgovima i ulicama ubijeno 6 milijuna nevinih ljudi. To je bio početak holokausta, organiziranog i javno podržanog progona židova. Ne poričem čitav niz zla koje se kroz to događale, rat je sam po sebi zlo, ali ovakvi nasrtaji na NOB zaista prelaze svaku granicu i to će nas, ne samo kod nas, nego i u svijetu će nas prikazati kao zemlju koja ne zna cijeniti svoju prošlost. U srijedu 9. studenog u 18.30 u gradskoj knjižnici Ante Kovačića pionirka aromaterapije magistrica farmacije Mara Doljak održat će predavanje Snažan imunitet prirodno jednostavno. U četvrtak 10. studenog u 20 sati udruga Sretna misa organizira omaž velikanu hrvatskog pjesništva Tinu Ujeviću, O Tinu uz vino, u Le Piaf kafe baru Ujevićeva 3. U petak 11. studenog udruga Trilikum organizira Martinje u Zaprešićkom kraju, u društvenom domu Luka s početkom u 19 sati. U subotu 12. studenog u 19 sati u muzeju Matijas Kurjeni održat će se koncert u sklopu glazbenog ciklusa Nocturno u Novim Dvorima. Nastupaju Goran Končar na violini i Ljerka Končar na violončelu.